trebamo uložiti napore da se izvučemo, da se odmaknemo od ove gospodarske krize uzrokovane koronavirusom, ali ono što ne želimo je povratak na normalno, na staro, nego želimo jednu drugačiju viziju budućnosti u kojem će taj oporavak uključivati i zaštitu okoliša i klime. Jer ne smijemo zaboraviti da osim ove krize imamo i onu drugu, onu još veću krizu uzrokovanu klimatskim promjenama. U brojnim zemljama u Europi i u svijetu ozbiljno se razgovara o oporavku koji će biti pravedan i zelen, a kod nas u našem javnom prostoru je to nažalost jako slabo zastupljena tema. Svojim programima vode računa o zelenom oporavku i da također u svoje planove stave naglasak i na zaštitu klime i okoliša kao na jedan od političkih prioriteta. Pripremili smo im i jednu anketu, dakle postaćemo anketu strankama koje izlaze na parlamentarne izbore sa pitanjima vezanim uz smanjenje emisija stakleničkih plinova, uz povećanje udjela obnovljivih izvora energije, održivu energetiku općenito, održivu mobilnost, poljoprivredu, kružno gospodarstvo, i želimo da javno iskažu što misle o tim temama i tako svojim potencijalnim glasačima daju iskrene odgovore o planovima da zeleni oporavak.